Dobar dan, ovo je 68. Game tutorial. Evo, posle nekog vremena serijala tutoriala o Linuxu, pravim jedan GIMP tutorial. Jedan od gledalaca je pitao da li može u GIMPu da se napravi jedna ovakva animacija. Da, može da se uradi. U principu, vrlo jednostavno, to je obična GIF animacija i kao što vidite, imate ovdje jednu sliku u pozadini i male sličice listova koje padaju. U principu, da bi se napravili ovako neku animaciju, treba vam ovako, dakle, jedna pozadinska slika i neke manje sličice koje biste uklopili na tu pozadinsku sliku. Za ovu priliku ja sam se odlučio da mi ovo bude pozadinska slika. Dakle, na ovoj ovdje adresi možete preuzeti ovu sliku. Inače, na ovom sajtu unsplash.com možete preuzeti dosta besplatnih slika koje možete koristiti za bilo koju svrhu. Kako lične svrhe, tako i komercijalne svrhe. I preuzeo sam clip art sa ove adrese ovdje, na ovu pozadinsku sliku animirati pahuljice snega da padaju. S tim što u onom primjeru sa listovima bilo je nekoliko različitih tipova lista i malo su roterani. Ako vam treba više clip artova, vi preuzmete više clip artova i animirajte ih. Za potrebe ovog tutoriala, da ne bismo mnogo gubili vreme i da ne bismo previše komplikovali, ja ću preuzeti samo, to jest ja sam već preuzeo samo jednu ovu sličicu, a vi u vašim radovima naravno možete to da preuzmete više sličica i da to lepše animirate. Evo, ja ću sada da otvorim ovu pozadinsku sliku koju sam već preuzeo. Vidite, to je prilično velika slika u rezoluciji 3872x2178, ja ću da smanjim ovu sliku jer GIF animacije su obično sa malim sličicama i obično se koriste na internetu negdje ih postavite. Tako da ću ja sad prvo da smanjim ovu sliku, znači image i scale image. Stavit ću da bude recimo 800x450. E, sada ću da uvezem kao novi layer one pahuljice. Dakle, file, open as layers, i evo je ova pahuljica. Ova pahuljica je poluprovidna, pošto u finalnoj GIF animaciji ova providnost će da pravi problem, jer GIF slike imaju maksimalno 256 boja. Tako da kada radite sa GIF animacijama, gledajte da imate što manje boja, da ne bi bilo nekih neželjenih efekata. Dakle, kako to u što manje boja? Vidite, pošto je ova pahuljica plava, gledao sam da i plavičaste nijanse dominiraju u pozadinskoj slici. Naprimjer, probao sam sa jednom slikom, međutim nije mi lepo ispalo gdje je u pozadini bila polarna svetlost koja ima puno boja u sebi i to nije lepo ispalo u finalnoj GIF animaciji, ali ovo kad sam probao, ovo je izgledalo sasvim ok. Dakle, kao prvo isključit ću ovu poluprovidnost ovdje, kliknut ću na, dakle, da se uverim da mi je aktivan ovaj layer gdje je ova pahuljica, kliknut ću na ovaj alat levels i ovdje ću da kliknem i alfa ću da isključim skroz. Vidjeti kako pomeram ovaj slider ovdje, alfa, to jest providnost je potpuno isključena i kliknut ću na OK. Zatim ću da smanjim ovu pahuljicu, recimo nek bude ove veličine, kliknut ću ovdje na scale i zatim ću negdje postavim bilo gdje na ekran. Zatim ću nekoliko puta da dupliram ovaj layer sa pahuljicom, dakle kliknut ću na ovu ovdje ikonu. Evo, recimo, za potrebe ovog tutoriala dovoljno da bude 5 pahuljica. I uz pomoć ovog move alata ću da ih rasporedim negdje ovdje ovako, recimo. Evo, recimo, ovako neka bude. I sada ću sve ove pahuljice da stavim u jedan layer. Isključit ću, dakle, vidljivost pozadinskog layera, kliknut ću desnim tasterom ovdje i kliknut ću na Merge Visible Layers. Dakle, da sve ove pahuljice budu na jednom layeru. Zatim ću da dupliram ovaj layer
I malo ću da pomerim ovaj ler na dole. Vidite kako ide animacija, dakle kad isključim ovaj ler, vidite, malo sam pomerio na dole. I sada ću da dodam ovdje još neke pahuljice. U ovom gornjem delu, na ovom ovdje aktivnom leru. Opet ću da učitam Open as Layers ovu pahuljicu. Ove pahuljice ću isto da uradim kao što sam i onim prethodnim uradio, dakle da alfa stavim na minimum, da ne bi bila providna. Opet ću da je smanjim. Evo recimo ovako, ne mora baš da bude isto i mogu bih eventualno i da je rotiram. Evo recimo ovako. Na primjer za ovako da rotiram, nije ni bitno koliko. I ovaj layer ću sada da dupliram isto par puta. Evo može ovako i recimo još jednom da dupliram. I sada ću opet Merge Visible Layers. I sada ću ovaj layer ovdje duplirati. I također malo ću ga, samo da isključim ovaj layer, na vidljivost tog layera, i opet ću ga malo pomeriti dole, recimo ovdje. I naravno opet ću da učitam kao novi layer ovu pahuljicu. Opet isto alfa staviti na minimum. Smanjiti ovu pahuljicu, odnosno mogu prvo da je rotiram, da recimo ovako nešto, i da je smanjim. Zatim ću da postavim ovdje recimo i duplirat ću ovaj layer isto također nekoliko puta da se popuni ovaj deo ovdje. Isključit ću vidljivost pozadinskog layera i opet ću desni taster i Merge Visible Layers. Napravit ću još jedan frame tako što ću da dupliram ovaj layer i spustiti taj layer malo dole. Evo recimo dobro, na primjer sasvim dovoljno. Opet ću učitati kao novi layer ovu pahuljicu i sve isto. Smanjiti alfa, da ne bude providna. Zatim smanjiti i veličinu. Dovoljno ovako, ovaj put neću da rotiram. Samo ću da postavim nekoliko layera ovdje. Evo ovdje i recimo ovdje, eto tako. I zatim opet desni taster i Merge Visible Layers. Zatim ću ovaj pozadinski layer da dupliram još tri puta. I ispod svakog ovog layera sa snijegom ću postaviti jedan od ovih pozadinskih layera. To izgleda ovako. Sada ću ovdje kliknuti desnim tasterom i Merge Down da bih ovaj gornji layer sa pahuljicama spojio s ovim layerom ispod. Ovdje također Merge Down. Ovdje također Merge Down. I ovdje isto Merge Down. I otprilike vidite kako će da izgleda animacija. I tako će da se vrti animacija u krug. I sada ću da ovo snimim kao projekat, dakle save as xfbz2. I zatim ću ovu celu sliku da eksportujem. Dakle, export. Ići snake.gif. A nešto se buni oko layera. Ajde, ovako ćemo layer to image size, desni taster pa layer to image size,
10 Duster Lever to image size, evo 10 Duster Lever to image size. Sad ćemo im daći hteti da export as snake.gif. Dakle, bio je problem sa lerima da biste izvezli GIF animaciju, moraju leri da budu iste veličine kao i slika, da ne štrče negde sa strane eventualno, ili da ne budu manji od slike. I onda ću da štiklenem opciju As Animation i ovdje možete uključiti ovaj komentar za GIF ili ne, možete dostavite komentar, dakle napravljeno sa GIMPom, ili da upišete vaše ime kao da se zna da ste vi to napravili, to nije ni bitno. Bitno je da uključite ovu opciju ovdje za As Animation, ovo loop forever da se vrti animacija u krug, recimo postavit ću da bude 500 milisekundi svaka slika da se prikazuje i stavit ću one frame per layer. I kliknut ću na ovu opciju ovdje da za svaki frame bude 500 milisekundi, da se zadrži svaki frame slici. I kliknut ću na export. Evo, animacija je snimljena, sada ćemo da vidimo kako to radi. Evo, ovdje snimljen GIF. Eto, ovako vam izgleda na brzinu napravljena GIF animacija. Sad, naravno, vi možete to da uradite mnogo bolje. Ovo za potrebe ovog tutoriala, samo da vam pokažem princip kako se to radi. Kao što vidite, ova animacija sad izgleda kao da snijeg počinje da pada, ali sad ću da to malo ispravim, da bi izgledalo kao da kontinuirano pada snijeg. A to ću da uradim na sljedeći način. Evo, recimo, gdje je ovaj prvi frame, ponovo ću da uvezem Open as Layers, opet ovu pahuljicu. Opet ću da joj smanjim alfu na nulu, da ne bi bila transparentna, i smanjit ću je. Evo, recimo ovo što ovako. Duplirat ću ovaj layer nekoliko puta da popunim ovaj ovdje deo. I desni taster i Merge Visible Layers. S njim ću uključiti opciju Clip to Image da eventualno ako je layer širi od slike da ne prelazi granice slike. Gdje ne bih morao da radim ponovo kao prošli put da klik ćem na layer to image za svaki frame. Dobro, sad ću i na ovom layeru isto to da uradim, da postavim nekoliko pahuljica ovdje dole. Open as layers. Smanjiti alfu na minimum. I smanjiti ceo layer. Evo, recimo ovako. Dobro, ovo ću opasiti ovog layera, ću da smanjim na recimo 50%. Dobro, i malo smanjiti, još malo smanjiti ovu ovdje pahuljicu. Evo. Ovdje duplirati ovaj layer. Postaviti ovdje još jednu pahuljicu. Opet duplirati ovaj layer. Postaviti ovdje ovu. Opet duplirati. Također možete eventualno i da rotirate neku pahuljicu da izgleda kao da se u toku padanja da se rotiraju, ali dobro, nije to toliko bitno sad za potrebe ovog tutoriala. Samo da vratim sad opacity ovog donjeg layera na 100%. I sada ću da kliknem na desnim tasterom i Merge Visible Layers. Clip to Image. Ovdje ću da postavim samo dve pahuljice, ovdje i ovdje, na ovom layeru, a na ovom posljednjem layeru ne moram ništa da postavim. Open as layers, opet pahuljica, i tako.
smanjiti alfa, zatim smanjiti dimenzije ovog layera, recimo ovako nešto, i samo ću da poslim ovdje tu i duplirat ću još ovaj layer ovdje da ih poslim po huljicu ovdje, i to je bilo to. Samo ću kliknuti ovdje desnim tasterom, evo ovdje, clip to image, i to je to. Opet ću da sačuvam projekat i eksportovat ću export u Snap GIF. Sada ćemo pogledati kako izgleda ova animacija. Evo, sad izgleda bolje. Evo, dakle, sad izgleda kao da Snap kontinuirano pada. Također možete dodati, recimo, u pozadini, recimo, još lera da se animiraju sa manjim pahuljicama. Dakle, da ne budu sve pahuljice iste veličine, nego da dobijete neku dubinu, na primjer, u pozadini neke manje pahuljice. Ali dobro, za ovaj tutorial je ovo sasvim dovoljno da vam pokažem princip kako se radi ovakva animacija. I to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnju i doviđenja.